against 300 euro free billets up or to have na grani znaju i pritom ni jedna nije suprotno tvrdnjama teoretičara zavjere stradala prilikom izrade ove studije, da 5G ima recimo tri osnovne karakteristike, veće brzine, daleko veću povezivost i brži odaziv. U tom duhu i nastala je ova naša studija, ono što smo inicijalno bili planirali, ali s obzirom na zahtjevnost i opseg posla koji su Mariška i njen tim odradili. After one of the most important scientists of the 20th century, a museum which is also very well connected to the Hrvatski Key Telecom heart, as it hosts our telephony museum, which I urge you to spend some time walking around, checking it out after our presentation today. So today is a very special day for us. 1.5 years after the introduction of the first commercial 5G network in the country, which for us was a milestone when it comes to the country's digitization progress that opened up a world of new opportunities that digitization can bring to consumers and businesses in Croatia. And it is true that since then, October 2020, a lot of things have progressed when it comes to 5G, both in terms of coverage, but also in terms of speeds. We, as Hrvatski Telecom, have already covered 76 Boris cities so far, and more than 2 million of the Croatian population with our 5G services. Hrvatskom nam je ovdje bitno napomenuti da u ekonomskom klasteru pametna proizvodnja i logistika smo uključili i turizam, zato što je turizam naprosto najdominantnija hrvatska ekonomska grana, mi smo je mogli izvići. U drugom dijelu analize procjenjivali smo kako učinak povećanja brzina mobilnih do razine bliske 5G utječe na poslovanje poduzetnika u Republici Hrvatskoj i u hrvatskim županijama. Pritom smo ovdje prepoznali pet sektora, prerađivačku industriju, ICT, turizam, zdravstvo i poljoprivredu, te smo se fokusirali na učinak povećanih mobilnih brzina zbog uvođenja 5G-a na 6 pokazatelja poslovanja. Nastanak novih poduzeća, to nam zapravo znači tržišni dinamizam, izvoznu sofisticiranost poduzetnika, ukupnu količinu ostvarenih poslovnih prihoda, poslovne rashode i broj zaposlenih koje ostvaruju poduzetnici u Hrvatskoj, u svim ovim sektorima i po svim županijama. Vidimo, znači mi u principu koristimo puno stvari koje su već prisutne unutar 4G-a, uz use case-ovi zapravo slučajevi upotrebe 5G-a. Znači, ne govorimo o tome na slajdovima, puno puta smo vidjeli one trokute 5G, pa velike brzine prijenosa, pa niska latencija, pa veliki broj povezanih uređaja. Znači, ono što je bit cijele priče je da to dolazi polako u stvarnost. Međutim, ta stvarnost i ovi benefiti neće doći sami po sebi, kao što je Marjuška rekla. Znači, ništa od toga nije na autopilotu. I zapravo svako od nas dionika u 5G priči mora odraditi svoj dio posla da bi zapravo do one lijepe slike benefita, ne znam gdje je naših 14 eura ili kako bi svako od nas došao do ovih 14 ili 28 eura. Može raditi na jedan puno fleksibilniji i brži način nego što je to bio slučaj sa 4G.